Dakle, rade sjajno na brendiranju, tako da kvalitetan proizvod prodaju skuplje, ali pošteno. Pa zato što je narodni, zato što je Helda jedna sjajna crna pšenica, u stvari. Ona je negdje iz Mandurije. Dakle, jako je jak. Ja sam tu došao na poziv. Ja sam neki dan u Crikvenici gdje su bili, shvatio sam na kraju i HDZ-ov gradonačelnik i drugi kandidat. Tamo gdje me pozovu, skoro svugdje odim. Sad idem recimo u Martijanec gdje je 150. godišnjica vatrogasnog društva, bili su kod mene prije par mjeseci i dogovorili smo se tada da ću doći kod njih. Martijanec, iskreno govoreći, ne znam šta je tamo, možda sve izbore reći završi. Ali ljudi slavi 150 godina. Gotovo, recite, ima još neko pitanje. Predsjedniče, je li vaš dolazak ovdje u Varaždin svojevrsna podrška gospodinu Čačiću u drugom? Pa rekao sam sad već, dakle, pozvao me, došao sam. Da me je pozvao HDZ-ov kandidat negdje, možda bi došao. To. Ali ja ipak se ne mogu mjeriti, u redu je da se ne mogu mjeriti sa Plenkovićem koji je predsjednik stranke.